Evo nas, ponovno smo natrag u našem sarajevskom studiju. Nastavljamo sa narednim temama. Već sam najavio u našem studiju ministrica obrane Bosne i Hercegovine, gospođa Marina Pendeš. A povoda za ovaj intervju i razgovor je mnogo. Naime, član predsjedništva Bosne i Hercegovine, Željko Komšić, nedavno je predložio da se pripadnici oružanih snaga BiH angažiraju na bosansko-hercegovačkoj granici i to zbog migrantske krize. Iz ministarstva obrane BiH odgovaraju da predsjedništvo može donijeti takvu odluku, ali da bi se za te svrhe moralo osigurati dodatna financijska sredstva. Upravo ovoj temi razgovaramo sa ministricom Pendeš. Gospođo Pendeš, dobro jutro, dobrodošli. Hvala što govorite za N1. Dobro jutro. Pozdrav vama i svim gledateljima N1 televizije. Kažem, evo, u priopćenju ste poručili da bi za slanje pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine na granicu trebala dodatna financijska sredstva. Koliko? Ne, ja sam kazala, odnosno Ministarstvo obrane je kazalo da predsjedništvo kao kolektivni zapovjednik oružanih snaga može donijeti odluku sukladno zakonu o angažiranju oružanih snaga, ali to ne znači da će pripadnici oružanih snaga biti na granici kao što to radi granična policija, nego sam mislila na inženjerijske postrojbe koje su sukladno zaključku Vijeću ministara izanalizirale na kojim lokacijama se vrše u stvari ilegalni prelazci od strane migranata zajedno sa graničnom policijom. Mi smo napravili određenu prosudbu i kazali da predsjedništvo može donijeti takvu odluku da se privremeno angažiraju inženjerijske postrojbe oružanih snaga u cilju zaprečavanja nelegalnih prelaza kad govorimo o migracijama. Naravno i zato iziskuju određena financijska sredstva jer takve aktivnosti sukladno proračunu Ministarstva obrane i oružanih snaga nisu planirane za ovu godinu i u tom smislu trebaju dodatna sredstva. Kolika su ta sredstva? Pazite, nismo mi sad napravili procjenu zato što još uvijek nije napravljeno gdje će točno biti angažirane oružane snage. Nakon toga onda će biti napravljena procjena. Znači, tu je potrebno gorivo, mazivo, dodatne dnevnice za pripadnika oružanih snaga koji rade na strojevima i tako. Dobro, dok čekate ali, i dok bi trebala biti odobrana. Da se vratim na ovo prvo pitanje. Znači, oružane snage kao oružane snage u cilju zaustavljanja ili sprječavanja fizičkog, znači da budu angažirane na granici Bosne i Hercegovine, ne mogu se angažirati zato što to ne dozvoljava sadašnji zakon o obrani. Jedini način na koji se mogu angažirati oružane snage to je izmjena zakona. Dakle, da se u zakonu najprije navede da bi pripadnici znači, oružanih snaga mora mogli mora postojati. Raditi ono što recimo radi pripadnici granične policije. Je li tako je, jer granična policija je, institucija Bosne i Hercegovine koja vodi računa o granici i ona je ta koja čuva granice Bosne i Hercegovine. Oružane snage imaju svoje druge zadaće, a to je obrana zemlje od napada, sudjelovanje u mirovnim misijama, odgovor na prirodne katastrofe, nesreće, deminiranje. Sve drugo što nije definirano zakonom obrani, znači ne mogu se angažirati oružani snage. Kada govorimo o kapacitetima oružanih snaga Bosne i Hercegovine, imamo li ih dovoljno? Ukoliko bi se dogodilo dakle, sve ovo ispoštovalo dakle, i izmjena zakona i osigurala financijske sredstva? Ja uopće ne bi sad kalkulirala o tome da li se mogu angažirati. Govorimo o dvije teme. Da mislite na angažiranje inženjerije ili angažiranje oružanih snaga. Hajde vi nam onda pojasnite. Dakle, inženjerija znači, i oružani snage Bosne i Hercegovine, sukladno važećem zakonu obrane, se ne mogu angažirati u smislu čuvanja granice. Dobro, ne znam da li se radilo o migracijama ili ne. Ali predsjedništvo Bosne i Hercegovine na prijedlog Ministarstva obrane, odnosno ministrice obrane, može angažirati oružane snage na način da se inženjerijske postrojbe, sukladno zaključcima Vijeća ministara, mogu privremeno angažirati u cilju zapriječavanja ilegalnih prijelaza. Dobro. Je li do sada predsjedništvo Bosne i Hercegovine ovdje tražilo bilo kakve informacije vezano za mogući dakle, angažman pripadnika oružanih snaga u bilo kojem obliku? Ne postoji ni jedan takav zaključak koji je dostavljen Ministarstvu obrane Bosne i Hercegovine. Dobro, nisu vas ni pozivali, budući da se u medijima špekuliralo da biste mogli vi biti pozvani na sjednice predsjedništva, niste bili na posljednje znači, održanoj. Ja vam sad govorim, zakon je jasno definirao procedure, poslovnici o radu. Bilo da se radi o vijeću ministara, bilo da se radi o predsjedništvu, na koji način se donose određene odluke. Sad sam vam kazala, mi na vijeću ministara smo donijeli odluku, odnosno prvo smo zadužili Ministarstvo sigurnosti da granična policija ispita i dostavi jasno definirane koja su to područja gdje
su zabilježene ilegalne imigracije. Je li ministar sigurnosti to uradio? Granična policija je to dostavila. Naši ljudi iz ministarstva su također zajedno s njima napravili određene prosudbe šta bi trebalo. I ja očekujem da uskoro ta točka dnevnog reda bude na vijeću ministara kako bi se mi opredijelili i donijeli zaključak, zadužili ministricu obrane, odnosno ministarstvo obrane, da prema predsjedništvu uputi prijedlog odluke kojom bi se privremeno angažirali inženjerijske postrojbe oružanih snaga u cilju zapriječavanja ilegalnih prijelaza. Mnogi su ranije upozoravali da bi se ovakva situacija mogla dogoditi upravo za dolaskom ljepšeg vremena i evo, na neki način migrantska kriza je po nekima i malo izmakla kontroli na području Unsko-sanskog kantona, bar ako razgovarate sa dužnosnicima sa područja dakle ovog kantona, bilo da je reč o gradonačelnicima, načelnicima općine ili premijerom Unsko-sanskog kantona. Jesmo li ministrice Pendeš adekvatno reagirali ili smo zakasnili? Pa mislim da smo čak kroz medijske istupe od prije godinu dana na ružan način komentirali izjave određenih dužnosnika iz naših susjednih zemalja, umjesto da smo se ozbiljnije prihvatili posla i sukladno zakonu o azilu i zakonima koji omogućavaju adekvatno angažiranje i granične policije i nižih razina vlasti, jer kao što sami znate, kad govorimo o sigurnosti, unutarnjoj sigurnosti u Bosni i Hercegovini, MUP-ovi su nadležni u oba entiteta i naravno imaju određene koordinirajuće uloge Ministarstva sigurnosti i ostale institucije. Ali hajde samo da ne zaboravimo na koje izjave mislite i na koje dužnosnike koji su bili upućivani. Bilo ih je mnogo. Znači, prvo moramo razdvojiti da li se radi o migracijama, odnosno ljudima koji dolaze iz ratom zahvaćenih područja, kao što je Sirija, koji želi azil u Bosni i Hercegovini. I drugi je problem ilegalne migracije. Ilegalne migracije, samo im ime kaže, znači to su osobe koje ilegalno prelaze granicu i naša osnovna zadaća je trebala biti da na vrijeme prosudimo koji su to kapaciteti potrebni i na koji način zaustaviti ilegalni ulazak u Bosnu i Hercegovini. A zašto nismo? Pa to nije pitanje za ministricu obrane Bosne i Hercegovine. Znam, ali to je pitanje za ministarsko vijeće. To je pitanje za ministra sigurnosti, naravno, i možda i za određene izjave. Dobro, niste mi odgovorili za izjave. Koje izjave, koje je konkretno davao, a koje se odnose na susjedne zemlje? Budite konkretni. Mislim da je gospođa Kolinda Karabar-Kitarović upozoravala na tisuće koje će doći i dolaziti kao ilegalni migranti u Bosnu i Hercegovinu prema Evropi. Dobro, i kako smo onda reakcije imali? Znamo da se to različito tumačilo, da se pa to radi da se, o ekstremistima zato vam govorim, i različito se etiketirali ti ljudi. A mislim da i gospođa Kolinda Grabar-Kitarović nije potkrijepila dakle, činjenicama tu svoju izjavu. Znači, zloupotrijebila je se njena izjava. Ta izjava je mogla biti upozoravajuća za određeni broj institucija u Bosni i Hercegovini kako bi to detaljno analizirali i vidjeli šta s kakvim kapacitetima raspolaže Bosna i Hercegovina, na koji način prihvatiti azilante, jer to je zbilja naša i moralna obaveza voditelja. Što hoćete reći? Da smo poslušali tada gospođu Kolindu Grabar-Kitarović, ne bi smo imali ovu krizu? Ne, hoću reći da smo trebali izanalizirati sve, poduzeti sve što smo još prije godinu dana na vijeću ministara donijeli određene zaključke. U razgovorima sa susjednim zemljama, prije svega mislim na Crnu Goru i Srbiju, razgovarati o načinu na koji bi se moglo izvršiti zapriječavanje ilegalnih prijelaza, izvršiti adekvatnija registracija ljudi koji ulaze u Bosnu i Hercegovinu, adekvatnije da vidimo na koji način, a ne dopustiti da nam se ilegalni migranti šetaju po Bosni i Hercegovini. Ko je dopustio to? Pa evo, Ministarstvo obrane Bosne i Hercegovine to nije dopustio, to nije naša zadaća. Dobro, ko je dopustio? Zna se čija je zadaća da vodi računa. Dobro, onda ću preformulirati. Je li Ministarstvo sigurnosti i gospodin Mektić kriv za ovu situaciju? Ne bi kazala da je samo gospodin Mektić kriv, ali mislim da institucije koje su trebale o tome malo više voditi računa, trebali su detaljnije izanalizirati, predložiti kvalitetnija rješenja i kvalitetnije prijedloge zaključaka na vijeću ministara. Dobra, a kada u suradnji sa međunarodnim organizacijama. Dobra, a kada već govorimo o suradnji sa susjednim zemljama, imali smo priliku posljednjih dana i čuti vidjeti ponovno izjavu gospođe Kolinde Grabar-Kitarović. Ovdje je slijedila reakcija i gospodina Komšića, gospodina Džaferovića, ali smo i vidjeli određene dakle, video snimke u određeno vrijeme kako se migranti iz Hrvatske ponovno vraćaju i u Bosnu i Hercegovinu. Da li smo na neki drugačiji način možda adekvatnije trebali reagirati? Jer nam tu možda Hrvatska dala do znanja znači, zapravo koliki nam je prijatelj znači, ili nije? Mi ne govorimo, ja tu ne govorim o Hrvatskoj kao prijatelju Bosne i Hercegovine ili nečemu drugome, nego govorim o Hrvatskoj kao državi Evropske unije koja ima zadaću
kao jedna od članica Evropske unije. Mi se ne baziramo na tom i na koji način trebamo mi raditi. Da li mi trebamo dopustiti da se organizirano na ilegalnim prijelazima? Organizirano na ilegalnim prijelazima provodi imigranti ilegalni u Bosni i Hercegovini i onda provodi kroz Bosnu i Hercegovinu. Ja mislim da se trebamo fokusirati na istočnu granicu Bosne i Hercegovine prema Crnoj Gori i Srbiji u smislu zapriječavanja ulazaka. Dobro, ali dok se to ne dogodi, ja mislim da se na tome trebamo fokusirati. Pa što se ne fokusirate? Pazite, mora se fokusirati način, zna se ko je za to zaduženo. To je Ministarstvo sigurnosti u koordinaciji sa institucijama kojima je on uvjetno rečeno. Možemo li da i tu reći Ministarstvo sigurnosti i ministar Mektić krivi i za što je nismo Ministarstvo sigurnosti zajedno sa graničnom policijom, naravno, i od ostalim agencijama treba povesti malo više računa sukladno važećim zakonima koji definiraju tu oblast. Dobro, evo, ministarsko vijeće još uvijek zasjeda, bar u tehničkom mandatu čekamo na novi saziv. Pa mislim da ne postoji pojam tehnički mandat, ali evo, vijeće ministara zasjeda. Da. Zasjeda u ovisnosti zapravo da li se vi i vaše kolege iz HDZ-a pojavljate na sjednici. Pitao sam to i gospodina Grubešu kada je ovdje bio prije nekoliko dana. Znači, pitaći vas, zašto niste došli na onu sjednicu, dakle, kada je ona otkazana zbog dolaska vas i ostalih kolega iz HDZ-a? Znači, način na koji se zakazuju sjednice mora se u potpunosti poštivati. A način na koji se dostavljaju materijali pravovremeno trebaju biti dostavljeni da bi se o njima raspravljalo. I to su razlozi zbog koje ja nisam bila na sjednici, a upozoravala se. Znači, poslovnik o radu, upozoravala na sjednici vijeća ministara, one koji trebaju biti upozorani. Dobro. Znači, poslovnik o radu vijeća ministara je u proceduri, još ga uvijek, novi poslovnik o radu vijeća ministara je u proceduri, još ga uvijek nismo u potpunosti ispoštovali i smatram da je to nešto, i upozoravala sam, iako ne možete, znate, ne piše to u zapisniku, ali u izvornom uvijek se može izdvojiti na bazi znači snimaka šta je ko kazao, na šta je upozoravao. I u tom smislu smatram da svaku sjednicu vijeća ministara potrebno zakazati sukladno važećim sada poslovniku. Ali predsjedavajući vijeće ministara i njegov zamjenik gospodin Šarović kažu da je na toj sjednici bilo sve u skladu sa zakonom, da su materijale dostavljeni na vrijeme. Ako je, dakle, ministri iz Saveza za promjenu, odnosno SDS-a i PDP-a i SDA imaju materijale na vrijeme, zašto onda vama? Je li vas to neko pokušava? Ne dobiju ni oni materijale. Pa što su onda oni došli na sjednicu? Pazite, zanimljivo je, trebalo bi napraviti jednu analizu da vidimo koji su to ministri na vijeću ministara u posljednji 4 nešto više godine bili najviše nazočni sjednicama vijeća ministara. I na bazi toga onda govoriti da li se nešto može nekome imputirati u smislu predstavnika jedne političke opcije. Slažem se, ali se vi niste pojavili na toj sjednici, vi i ostali vaše kolege iz HDZ-a, svega nekoliko dana nakon što je Milorad Dodik kazao da ovo vijeće ministara više neće zasjedati. Kako je veze to ima sa gospodinom Dodikom? Pa zato što on kazao, a znamo kako on onda se ima s predsjednikom vaše strane. Oprostite, to je neprincipijelno i to je nekorektno s vaše strane. Zašto? I nije točno. Kako nije točno? Nije točno. U intervju za N1 gospodin Dodik i tada meni kazao da više ministarsko vijeće u ovom sazivu. Oprostite da završim, pa ću ja vama dozvoliti. Dakle, tada je u intervju kazao da ministri HDZ-a više neće dolaziti na sjednicu. On kao predsjednik jedne stranke to kaže. A znamo, i ne možemo sad mi govoriti, nazivati stvari pravim imenom, nazvati, znamo kakve odnose imaju gospoda Čović i Dodik. Što hoćete reći da jedan drugog ne poštuju i nemaju dobru suradnju? Znači, i vi se nakon te njegove izjave HDZ se ne pojavi. Ne, nije točno, to nema veze s tim. Znači, nije točno. Drugo, SNSD i HDZ imaju korektne odnose iz jednostavnog razloga što se poštiva volja naroda i uvažava se, znači, izborni rezultat. Što hoćete reći da vi ostale stranke ne uvažavaju izborni rezultat? Uvažava se izborni rezultat i vi se sjećate prije dva izborna ciklusa na koji način je utemeljena i vlada federacije, na bazi koji procenata i tako dalje i tako dalje. Znači, vi hoćete reći da gospodin Šarović, gospodin Zvizdić i ostali ministri koji su došli na tu sjednicu i koji su kazali da je sve urađeno procedurama ne govore istinu, a da je zapravo točno ovo što vi kažete. Da vi niste dobili materijale, a da oni zapravo sad, ajmo tako reći, bit ću pristojan, ne govore istinu. Tako je. To ja mislim. Dobro, ako vi tako kažete, oni kažu jedno, vi drugo, naravno, u redu. Što je sa usvajanjem godišnjeg nacionalnog programa? On, po svemu sudeći, dakle, neće biti usvojen kada govorimo o ovom sazivu vijeća ministara. Ili, sjećam se, oprostite da ste mi rekli... Pazite, ne bi trebalo biti razlog, obzirom da kao vijeće ministara koje je utemeljeno, znači, 2015. godine, postojao je konsenzus svih političkih stranaka
koji sada sjede u vijeću ministara i SDS-a i PDP-a i SDA i HDZ-a, postoje ovaj konsenzus kad govorimo o AMP-u, odnosno aktiviranju MAP-a. I nema razloga da ni sadašnje vijeće ministara digne ruku za taj prvi godišnji. Vi ste mi čak u jednom intervju u emisiji Dan uživo kazali da vi čak i možda i mislite da bi ministri Saveza za promjene mogli promijeniti svoje stav, ali nisu. I nedavno ovdje bio je gospodin Borenović. Pitao sam to i gospodina Crnatka. Zašto niste dozvolili da se uopće godišnji nacionalni program nađe na dnevnom redu? Oni kažu to nije naš posao, to je posao SNSD-a. Je li? Naravno da nije. Pa pazite, pročitajte koje su bile izjave 2015. godine, na koji način je formirano vijeće ministara i šta je u svom ekspozeu predsjedavajući sadašnji vijeće ministara gospodin Zvizdić kazao, i kazao je da postoji konsenzus kad govorimo o aktiviranju MAP-a i kad govorimo o prvom nacionalnom godišnjem programu. Hoćete reći da ministri iz Saveza za promjene nisu bili principijalni? Logičan zaključak. A hoćete li vi, možete li vi kao ministrice obrane sami poslati taj godišnji nacionalni program? Mogu samo na bazi zaključaka koji se donesu na sjednici vijeća ministara i na bazi zaključaka koji može donijeti predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Zašto vas to pitam? Zato što evo u novoj raspodjeli, dakle, ti pozicije još uvijek, dakle, nije sve konačno dogovoreno. Najavljeno da bi Demokratska fronta trebala dobiti poziciju, dakle, Ministarstva obrane, i onda je gospodin Dodik upravo u tom intervju sa mnom kazao da govorimo o tome šta će biti. Tako je. Ali dakle, kao ministar ili ministrica obrane ne možete sami poslati, znači, dostaviti. Da bi se nešto dostavilo, mora postojati zaključak nadležne institucije, a to je vijeće ministara ili predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Koliko sada ova priča oko usvajanja godišnjeg nacionalnog programa utiče na rad oružanih snaga Bosne i Hercegovine? Smatram da utiče svakako, ali nije samo to da utiče na rad oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Kao što sami znate, još uvijek nije usvojen proračun za ovu godinu, za institucije i Bosne i Hercegovine, samim tim i Ministarstva obrane. S druge strane, jedan od preduvjeta za drugu fazu implementacije prijedloga obrane koji je usvojen u studenom 2016. godine, kad govorimo o smanjenju i novoj odluci koja je trebala stupiti na snagu, a to je odluka o veličini, rasporedu i lokacijama oružanih snaga, ona je na neki način uvjetovana aktiviranje MAP-a, odnosno prvim godišnjim nacionalnim programom. Tako da smo za tu fazu, implementaciju druge faze, na neki način zakinuti. S druge strane, zakinuti smo i zbog zaključka koji je donijelo predsjedništvo kad je usvajalo pregled obrane, a to je da se izdvajaju sredstva, odnosno da se poveća izdvajanje sredstava za sustav obrane kako bi se u sljedećih 10 godina dostigao procenat 2% GDP-a, u smislu da bi se automatski mogli implementirati naši planovi modernizacije oružanih snaga. Vi znate da mi smo zbog financijskih sredstava, a naravno i zbog ovoga plana modernizacije koji je na neki način u statusu quo standby position, zakinuti za modernizaciju oružanih snaga, iako smo uspjeli određene stvari pokrenuti kad je u pitanju nabavka vozila, ali evo, još uvijek nisu završeni tenderi. Je li moguće uopće i kako riješiti ovaj zastoj? Kad je riječ o modernizaciji, poboljšanju uvjeta? Pa sa financijskim sredstvima. Vi vidite da su naše susjedne države i Republika Hrvatska, doduše ona je članica NATO-a, Crna Gora članica NATO-a, naravno Sjeverna Makedonija, ali i Republika Srbija koja je članica Partnerstva za mir, da su povećali izdvajanja za obranu. To nije razlog naoružavanja, razumijete, nego je razlog modernizacije i zastarjela oprema. Ipak se moraju pratiti ovi moderni trendovi. Mi u Ministarstvu obrane smo zakinuti iz jednostavnog razloga što dosadašnja financijska sredstva izdvajanja za sustav obrane je nedovoljan i on je na razini 1% GDP-a. I samim tim se često špekulira, naravno možda nekad namjerno, a možda u stvari zato što ljudi nemaju dovoljno informacija. Kad imate izdvajanje 1% GDP-a, onda je logično da vam je visok procenat za izdvajanje za personalne troškove pripadnika oružanih snaga i djelatnika Ministarstva obrane. Naravno, kad se poveća to na bar 1,3% GDP-a, automatski ćete imati dovoljno sredstava da biste počeli implementaciju vašeg plana nabavke, modernizacije i opremanja oružanih snaga. Da, dakle, trebaju modernizaciju, trebaju bolje opremanje, ali kako da to očekujemo kada, evo, predsjedavajući predsjedništva, gospodin Milorad Dodik, predsjednik SNSD-a, koji će po svemu sudeći participirati u državnoj vlasti, kaže da oružanih snaga ne treba biti, da ih treba ukinuti. Kako ne da očekujemo, a znamo da je on vaš koalicijski partner? Ja znam da postoje zakonska rješenja i kao ministrica obrane
očekujem od ljudi koji su u sustavu obrane da u potpunosti implementiraju ta zakonska rješenja. Da. Sve dok postoji zakon o obrani, zakon o službi, odluke o veličini strukturi oružanih snaga. Dobro, ali samim tim što gospodin Dodik kaže da ne želi da znači, Bosna i Hercegovina postane članica NATO-a, krši zakon o obrani, budući da ne poštuje član koji se odnosi na NATO integraciju. Uopće ne želim to komentirati. Zašto? Ne želim komentirati jednostavno. Dobro, vaše pravo i to možda dovoljno govori. Kažete mi, evo, kada govorimo o kapacitetima oružanih snaga, pred nama ljetni mjeseci, evo, malo prije smo imali ovdje informaciju da nas očekuje malo ekstremne i visoke ljetne temperature. Nažalost, i u prethodnih godina imali smo ovdje požare na području Bosne i Hercegovine i u takvim prirodnim katastrofama reagirali su oružani snaga Bosne i Hercegovine. Međutim, imamo li ministrice dovoljno kapaciteta? Imamo dovoljno kapaciteta da možemo odgovoriti, ali naravno, ja očekujem prije svega da će od općinske, kad govorimo o federaciji, općina, županija, federacija u Republici Srpskoj, općina, entitet Republika Srpska vlada, Republike Srpske prije svega reagirati na vrijeme, a onda kad se iscrpe sve mogućnosti angažirati se oružane snage i u tom smislu oružane snage su spremne da sukladno zakonu odgovore na svaki poziv lokalne zajednice u slučaju prirodne katastrofe i nesreće. Da, oružane snage sudjelovale su u nekoliko mirovnih misija. Vi naredni četvrtak putujete u Brisel gdje ćete biti na sastanku ministara obrane zemalja članica NATO-a i partnera NATO-a koji sudjeluju u misiji odlučna potpora Afganistanu. Što očekujete od ovog posjeta? Pa to je sastanak u kome zemlje članice, ali i zemlje partneri daju jednu izjavu u smislu povećanja sudjelovanja. Mi smo na predsjedništvu je donesena odluka u smislu odobravanja, jer je prethodno bila analiza, povećanja našeg sudjelovanja kad su u pitanju demineri. I oditi im, u stvari, tim za uništavanje neeksplodiranih ubojitih sredstava. I za sami kraj mi još kažete, do kada ćete biti ministrica obrane? To vas pitam još od završetka izbora. Vi kažete kad se formira nova vlast, pa kada će se formirati? Imate li tu informaciju? Pa kad se formira nova vlast, ja ću prestati biti ministrica. Jučer predsjednik vaše stranke kaže, idući tjedan sve gotovo, je li istina to? Ako je predsjednik tako kazao, ja mu vjerujem. Bespogovorno. Ne, pet spogovorno. Ja mu vjerujem, zato što sigurno ima informacije. I zato nije vas ovako zainteresiralo pa da pitate ili nekog od vaših kolega iz stranke kada se to formira ministarsko vijeće? Znači, što se tiče HDZ-a, to je trebalo davno biti formirano. A ko je onda kriv za to? Što se tiče HDZ-a, davno smo mogli formirati. Moga i treći put, vi ćete treći put isti odgovor, ali dobro. Hvala vam u svakom slučaju što ste bili gošća emisije Novi dan i vidimo se ponovno nekom drugom prilikom. Ministrica obrane Bosne i Hercegovine, gospođa Marina Pendeš, govorila je za N1 i Novi dan. Svakako ostanite s nama u nastavku reklame. Nakon toga se vraćamo u naš sarajevski studio.